Da li pomisliš nekad na mene? Da li sad i kad sjetiš se naših godina, moga imena? I kako nekada suze kao kiše su lile, isplakivale tuge da bi stvarale duge. Da li si ti ista ostala kao nekada, uvijek nestvarna, poslije svih naših dana, poslije sunca oluje. U gradu Visu očuvani su ostaci grčkih zidina, rimskih termi i antičkih mozaika, kao i kamene palače iz 17. stoljeća. I na svemu ti hvala, ljubav bez kraja, riječi bez broja, nismo ni znali kada smo A jedna je obitelj odlučila na poseban način očuvati ni manje ni više nego staru peškariju. voljena moja. Ivo, kako izgleda jedan radni dan u restoranu koji radi po principu od mora do stola? Ali doslovno, jer tvoj tata lovi ribu koju ti ovdje služiš. Moj tata lovi ribu, a mi je tu onda poslije preradimo, skuhamo i sve ostalo. Oni navečer idu na more, ulove to, vidjeli ste i sami kako to izgleda kad oni dođu na pristanište i mi svoj dio uzmemo tamo i dovedemo tu i onda tu pripremamo na razne načine tradicionalne i neke malo modernije sad već tehnike koje koristimo za pripremu hrane. Koje tradicionalne, a koje modernije? Tu imamo u našu višku ili komišku ili pogača slane ribe, kako ja volim reći. Imamo saur, naš tradicionalni, to su srdele u principu koje su ostale od ručka, koje se nisu pojele, onda se našao taj način da se očuva, koji može trajati jako dugo i po mjesec dana i više. A vaš cijeli jelovnik je zapravo ovdje baziran na srdeli. Tako je, srdela je na nju uvijek bila najbitnija i nama sad trenutno i nama u obitelji i prije kroz cijelu povijest za cijeli otok za prehranit se. Ali ovo je obiteljski posao zapravo. Ovaj cijeli restoran koji zapravo je vrlo mlad, ali priča iza njega je dugačka i stara. Tako. Restoran je mlad, nema možda niti godinu dana. Imamo mi restoran koji smo otvorili sad prije skoro 30 godina i otac koji se bavi ribolovom isto tako jako dugo. Tako da nam je ova peškarija došla kao jedan spoj tog restorana i ribarstva da sve skupa još objedinimo u ovoj peškariji. Meni je srdela u Savuru najdraže jelo na svijetu, prema tome ja te molim, ako mi možeš staviti malo u tanjur. A vi radite na neki specifičan način nego što se inače radi. Naš saur je malo drugačiji, ne radi se na kapulu. Glavni sastojci su kvasina, ulje i luk, češnjak i petrusimulj. Ali vidim da ih i ne bacate u brašno. Ne, one se samo ispeću, tako pečene, hladne se ostave sa strane. Ovo se posebno skuha ta marinada, ajmo reći, od te kvasine, ulja, ide crno vino, bijelo vino, prošek, travarica i još svakaki neki začini. Originalno bi trebalo staviti med, tako da to sve bude, to je sve onako slatko-kiselo, jedna kombinacija. A ko je napravio ovu kombinaciju? Pa mene su to naučili moji barbe u Stončici, oni su to tako uvijek radili, sad i mi tu to tako radimo. Prije nego što je ovo mjesto postalo restoran, bilo je nešto drugo. Daj mi ispričaj priču o ovome jer je potpuno fascinantno. A ovo je bila peškarija, mislim ovaj prostor sam koji je izgrađen 1911. On je kroz svu povijest imao puno ovih funkcija. Tu su bili prvi agregati za struju za otok, tu su bile ordinacije, mi smo tu išli u doktora. I služile kao peškarija, kao ribarnica za prodaju ribe najviše, ali to za njih, a ja ću vam reći sigurno 10 godina, niko uopće nije koristio tu peškariju za prodaju ribe. Ovaj kameni stol, otkud? Kako ste to dopremili tu? Nismo ga mi dopremili, on je tu od kad je prostor napravljen. Aha, okej. Samo smo ga malo čistili i to je to. Dakle, svo uređenje restorana je zapravo rađeno baš oko ovog stola. Tako, ovo je bila baza, cijeli koncept je zamišljen tako da ovo bude centar svih događanja, cijele hrane i cijele večeri, da to bude
istaknut, on je bijeli, a sve ostalo je tamno, tako baš da se istakne on. Cijela obitelj zapravo radi. Cijela obitelj je, ja imam još 3 brata. Jedan brat je oko Broda i drugi brat je u Stončici u restoranu, a 4. brat je još mali da bi radio i to. To je i mama koja nama pomaže u svemu i prati nas šta god nam treba, tako da. Još malo pomazat, a onda ću biti spremna za pogaču. Može. Dobro, jel viška ili komiška? Poveća slane ribe. Ajmo razriješiti tu misteriju ili barem probati. A probat ćemo razriješiti tako da ćemo reći u stvari da je to ovisilo o sezoni. Smijem ja prstima? Slobodno, tako se to jede. U principu prije kad su stari radili nisu imali načina za konzervirati, nego su ljeti dok je bilo poma su radili s pomama, zimi kad nije bilo toga radili su samo na kapulu, vjerojatno originalno na ljutiku ili nešto tako prije i znači slana riba i tijesto i to. Koja je tebi draža, s pomama ili bez? Pa s pomama je sočnija je. Sve ću poližat. Slobodno. I možeš zapakirat ćemo. Može. Šta pijemo? A pijemo naše bilo vino, bugavu. U restoranu mi poslužujemo isključivo viška vina. Nemamo ništa niti iz Hrvatske, kamoli strana. Tako da smo i tu isto se potrudili da zadržimo ti lokalni. Tuđe nećemo, svoje ne damo. Tako nekako. Evo, uzdravlja onda. Evo i malo brojeta, sardel. Wow, ni manje ni više. Ovo isto nešto što je vrlo vaše ovdje što služite. To je isto nešto što se jede često kod nas, skoro na tjednoj bazi. Zašto je važno da se ljudi okupljaju oko stola? Važno je da bi se održala ta neka povezanost obiteljska i s prijateljima za stolom i pa čak i sa ljudima koje ne poznaješ da ih upoznaš jer na stolu se uvijek lijepe stvari događaju uz pizu, uz vino i tako. Tako da mi doma isto uvijek pokušavamo jest svi skupa da taj ručak bude onako. Jel se mater iznervira ako neko ne stigne? Pa i nije tako. Nas je puno, onda uvijek neko fali. Trudimo se uvijek da nas bude šta više. Imate bazu. Bar 4-5 danas je za stolom. To je onda dobro. To je užasno važno za život i to je nešto što Dalmacija strašno njeguje, a to je da uvijek imaš bazu i di se vrati doma. Tako. To je najljepše. I uvijek postoji još jedno ekstra mjesto za stolom za nekoga ko dođe. Uvijek ima neka stolica u sobu i tako. Vis je najudaljeniji otok srednjodalmatinskog arhipelaga i ima dugu i slojevitu povijest. Stari Grci su ga osnovali u 4. stoljeću prije Krista kao Isu, jednu od najstarijih grčkih kolonija na istočnoj obali Jadrana. Kasnije su došli Rimljani, Mlečani, Austrijanci, Francuzi, Talijani, a svaka je vlast ostavila svoje tragove, od arhitekture do gastronomije. Priroda je gotovo netaknuta, more izuzetno čisto, a ljeto ispunjeno kulturom, od ljetnog kina do koncerata na otvorenom. Ovo je mjesto koje na jedinstven način miri tradiciju, autentičnost i novine koje dolaze s kopna. I zato ostavite svoj branč doma i dođite kod nas, u Vis, na Marendu.